Dejan Kaselo, Ljubav i dumani. Prošetah se jedne noći, odnesuše me noge moje, da se oči i duša ljepotom napoje, da se lice hladnom vodom umije. Prošetak se baš u smiraj dana, do tvrde stijene livenskog dumana. Zagledah se u kristalnu vodu, pa mi misli daleko od. Pa mislim, ko je sve prije mene obilazio ovu vodu, ove stijene? Tko je sve ovdje žeđ gasio? Tko je ovu studenu vodu gazio? Mnogo ih je bilo prije mene. Eh, da mogu ispričati stijene, pa da mi svoje tajne odaju. Tko je bila najljepša cura u kraju? Koja je bila najbolja za udaju? To stijene sigurno znaju. Stijene šute, voda žubori. Nema nikog da mi odgovori. Koliko je ovdje započetih ljubavi, kad bi se momci došli kupati, kad bi djevojke veš prale, koga su uvijek prvog birale? A behar s okolnih grana širi svoj miris u smiraj dana. Sigurno je na dumanu bila neka lijepa livenjska vila. Sad bih ovdje u miru i tišini pisao kao Šantić o lijepoj Emini.